Prije nego započnemo ovu meditaciju, pronađi mirno mjesto gdje te niko neće ometati. Sjedni ili lezi u položaju kojem ti je ugodno. Ova meditacija namijenjena je tome da se povežeš sa sobom i sa verzijom sebe kakvu želiš postati. Dok meditiraš, pokušaj ne razmišljati o prošlosti, o problemima ili o obavezama. Dopusti sebi da barem na nekoliko minuta otpustiš tu staru energiju, stare misli i stare obrasce. Što jasnije možeš osjetiti novu verziju sebe, to više tvoj i tvoje tijelo počinju prihvaćati tu promjenu kao svoju novu stvarnost. Sada zatvori oči i samo diši. Udahni duboko i izdahni duboko. Još jednom. Udahni duboko i izdahni duboko. Udahni mir. Izdahni napetost. Samo diši. Polako, mirno. Osjeti svoje tijelo. Osjeti svoja stopala. Listove. Koljena. Noge. Opusti se. Osjeti kukove. Osjeti svoj trbuh. Svoja prsa. Ramena. Otpusti ramena. Otpusti ruke. Šake. Vrat. Čeljust. Oči. Tvoje cijelo tijelo postaje lagano. Mirna si. Sigurna. I sada zamisli da se nalaziš u velikom, tihom prostoru. Samo ti. Ti i mir. Nema prošlosti. Nema obaveza. Nema stresa. Samo prostor. Diši. Ispred sebe sada vidiš novu verziju sebe. Pogledaj ju. Kako izgleda? Kako stoji? Kako se kreće? Kakvu energiju ima? Pogledaj njeno lice. Je li mirno? Je li sigurno? Je li sretno? Ta nova žena zna svoju vrijednost. Ona ne žuri. Ona se ne dokazuje. Ona se ne iscrpljuje za druge. Ona živi mirnije,
ona živi lakše. Ona živi s ljubavlju prema sebi. Pogledaj kako je obučena. Kako govori. Da li se smije? Da li se osjeća dobro u svom tijelu? Sada se zapitaj kako se ta verzija tebe osjeća svaki dan. Osjeća li mir, lakoću, radost, samopouzdanje, slobodu, ljubav prema sebi? Sada joj se polako približi, korak po korak. I dok joj prilaziš, osjeti da ti je poznata. Jer to si ti. Tvoja nova verzija tebe. Verzija koja već postoji. Samo čeka da ju zagrliš. Sada stani ispred nje. Pogledaj je direktno u oči. Primijeti kako ti se smiješi, s ljubavlju, bez osuđivanja. I sada, ta nova verzija tebe polako ulazi u tvoje tijelo. Stapa se s tobom. Njena energija postaje sada tvoja energija. Njezin mir postaje tvoj mir. Njezino samopouzdanje postaje tvoje samopouzdanje. Njena lakoća postaje tvoja lakoća. Diši. Udahni ovu novu energiju u sebe. Izdahni staru sebe. Osjeti tu novu energiju u sebi. Kao da se svaka stanica tvog tijela mijenja. Kao da tvoj uči novi način postojanja. Ti više nisi stara verzija sebe. Ti sada postaješ žena kakva želiš biti. Osjeti zahvalnost. Osjeti sreću. Ta se promjena već događa. Ti već živiš svoj novi život. Zadrži taj osjećaj. Udahni duboko. Izdahni duboko. I kada budeš spremna, polako otvori oči. Nova verzija je u tebi. Ti si svoje novo ja.